Gospodin zastupnik Davor Bernardić će postaviti pitanje. Izvolite. **Bernardić, Davor (SDP)** Poštovani predsjedniče Sabora, uvažene kolegice i kolege, poštovana predsjednice Vlade. Svoje pitanje upućujem predsjednici Vlade. Naime, Vlada je najavila da će dopustiti zapošljavanja u državnim poduzećima zbog investicijskog ciklusa. Prethodno je ipak u kontradikciji rečeno da će se za taj ciklus, da će se taj ciklus ostvariti privatnim financiranjem. Ono što je ključno da mi u SDP-u ne želimo vjerovati da se na taj način želi smanjivati rekordna nezaposlenost u zadnjih 8 godina zapošljavanjem u državnim poduzećima. Pitanje vama je koliko je radnih mjesta otvoreno mimo državnih poduzeća u zadnjih godinu i pol dana od kada ste predsjednica Vlade. Gospođa predsjednica Vlade Jadranka Kosor, izvolite. Hvala lijepa, gospodine zastupniče. Pa evo, sjećate se da sam vam na jednom aktualnom prijepodnevu poželjela uspjeha u izborima za zagrebački SDP. To ste evo uspjeli i evo vidim da ste vrlo aktivni u Zagrebu. Nešto ću vam u kontekstu ovog odgovora u tom smislu pripomenuti. Da, što se tiče zapošljavanja u javnim poduzećima, mi smo donijeli odluku, ali vjerujem da ste pročitali u cijelosti, znači oni koji dobro posluju i oni koji su uključeni u investicijske cikluse, znači oni koji su uključeni u provedbu jednoga dijela od naših velikih investicijskih projekata kojima želimo osnažiti gospodarstvo i kojima želimo postići otvaranje novih radnih mjesta. O trendu u Zavodu za zapošljavanje ja sam malo prije govorila, pa neću sad ponavljati te podatke, ali iz njih se vidi da je zapošljavanje u odnosu i na veljaču i na isto razdoblje prošle godine veće, i to znatno veće. Ja ću vam odgovoriti i na pitanje tako da ću spomenuti, na primjer, prošlu godinu 2010. u kojoj je zaposleno oko 147 tisuća ljudi, što je 20% više nego u godini prije, znači nego u 2009. godini, što apsolutno pokazuje trendove. Dakako da za otvaranje radnih mjesta nije u ovom klasičnom socijalističkom ili ako hoćete komunističkom smislu zadužena vlada. Vlada mora stvarati uvjete, mora stvarati pravni i svaki drugi okvir, mora rušiti prepreke, mora se boriti protiv korupcije zajedno sa svim drugim tijelima i to onda stvara povoljno ozračje za ulaganja, za otvaranje radnih mjesta i za novo zapošljavanje, što svi želimo. Prema tome, svakako da ćemo na tom poslu uznastojati i apsolutno je neistina i zapravo je to, pa rekla bih, smiješno da smo tu odluku o zapošljavanju u nekim javnim poduzećima, ponavljam, na projektima vezanim za investicije i onima koji su dobro poslovali. U prošloj godini HEP je dobro poslovao, na primjer, da im ne bismo dopustili da zaposle ponekoga od stručnjaka koji će raditi na tim projektima. Ali sve će to nadzirati, kao što znate, nadzorni odbori koje smo imenovali na temelju natječaja. Za razliku od toga, gospodine zastupniče, iako ste vi najavili u Zagrebu za holding, odnosno ukupno, na primjer, i za plinaru i tako dalje, da ćete birati nestranačke, to je gospodin Čović najavio, izbor nestranačkih i stručnih osoba za šefove podružnica, na primjer plinare, imamo evo informacije da je za novog direktora imenovan član SDP-a, da su u nadzorni odbor gradske plinare imenovani isključivo članovi SDP-a i HNS-a, da su naravno izdostavljeni i razriješeni predstavnici, na primjer, HDZ-a, što bi bilo logično. Dosadašnja praksa je bila u takve institucije, naravno škole, vrtiće i tako dalje, imenovati i druge i nestranačke, ali sjetimo se da se ponavlja praksa vlade iz 2000. Dakle, da se miče sve što nije SDP i da se dovode svoji ljudi. Ja imam tu cijeli popis ljudi koji su evo zaposleni
Na sjednici npr. Gradske skupštine imenovali ste u novo Upravno vijeće Pučkog otvorenog učilišta isključivo SDP i HNS, ali su se otvorila i izmišljena radna mjesta za neke ljude, dakle taj podatak imamo pa ćemo ga svakako proslijediti, ali isto tako i u pripremi je, čujem gospodine Bernardiću, osnivanje call centra u holdingu kako bi se mogli zaposliti podobni i računa se, koliko imam informaciju, o 50-ak ljudi u call centru koji bi bili zaposleni da bi naravno promovirali što? To je nagradno pitanje. A evo, vi ste predsjednik Skupštine trgovačkog društva Zagrebački holding, pa bi bilo dobro da i vi objasnite ponešto od toga javnosti, jer ona parola koju smo nedavno čuli, svi na posao, posao za sve, zapravo se prevodi svi na posao, posao za SDP. Hvala. Gospodin Davor Bernardić, izvolite. Ne mogu biti do kraja zadovoljan odgovorom, budući da ste se fokusirali, budući da ste se fokusirali na stvari koje vam nisu posao, ali ono što vam ja mogu reći je nešto što ste spomenuli, a vezano je za HEP. Dakle, sami ste rekli da je u HEP-u potrebno novi investicijski ciklus pokrenuti, a istovremeno ste donijeli odluku da se dividenda državnih poduzeća koja knjiže dobit, ne znači da imaju likvidnost, da tu dobit isplate, uplaćuju državni proračun i HEP mora uplatiti preko 400 milijuna kuna koje nema. U isto vrijeme kad ide investicijski ciklus, odnosno zapošljavanje, vi sa novcima od državnih poduzeća krpa se državni proračun. Dakle, to je nešto što je i kontradikcija u samom vašem odgovoru. No ono što je činjenica i na što moram podsjetiti je da je neto efekt nezaposlenosti u zadnjih godinu i pol dana, odnosno gubitka radnih mjesta u odnosu na nova radna mjesta, 150 tisuća radnika manje. 150 tisuća ljudi je ostalo bez posla, 150 tisuća ljudi, to je više nego cijela Karlovačka županija ljudi koja je ostala bez posla, to je više nego Koprivničko-križevačka županija ljudi koja je ostala bez posla, to je više nego Zadarska županija ljudi koja je ostala bez posla i još toliko dvoje, troje članova njihovih obitelji. To su rezultati programa gospodarskog oporavka. Nakon godinu i pol dana sad se sa sigurnošću može reći da oporavak nije uspio i zato je Hrvatskoj potrebna nova vlada, a hrvatskim građanima nova nada da bi Hrvatska mogla postati normalnija zemlja. Evo, hvala lijepo.